pjesma vrh pjesama, Šimun Šito Đurđ. Kada ti radost splače suza, zakrvari drača uvene ruža. Vinogradi kad splasnu i slabo rode, a suša iskapi čatrnje i vode. Sve, meni si sve. Cvijet do cvijeta kada ti procvjeta, a daždovi izvezu haljinu ljeta. I voćke u jesen kada se sagnu, ko grudi nad bešikom čedu se nagnu. Sve, meni si sve. Brotnjo je najdivniji kraj u Hercegovini. Stoji u jednom starom zapisu iz 1930. godine. Poznat po svojim vrsnim i glavnim produktima, vinu i duhanu, ali i po bogatoj povijesti u koju smo htjeli zaroniti i istražiti je, barem dijelom. Prvo smo istražili najbližu zgradu koja se nalazi s lijeve strane naše škole i ističe se svojom ljepotom. Zgrada je to Franjevačke rezidencije, podignute 1929. godine usred vinorodne Broćanske visoravni inicijativom i s najviše moralnih žrtava fra Bone Andačića, tadašnjeg župnika u Čikagu. Zemljište na kojem je sagrađena rezidencija kupio je ranije gradnički župnik fra Ambro Miletić od Begova Lakišića. Lokalitet koji je kupio zvao se Ovojci, a širi prostor Podadvor. Sve je pokrenuo fra Paško Martinac, čitlučki župnik, ali mu to i nije išlo jednostavno. Nailazio je na brojne zapreke tijekom gradnje. Početak radova pada u 1923. godinu, useljenje u novosagrađeni dio bilo je 1929. godine, a rezidencija je potpuno dovršena 1936. godine. Zgrada je uistinu lijepo izvedena, s lukovima u prizemlju pročelja, od kamenih blokova s balkonom na prvom katu. U njoj su jedno vrijeme bili smješteni franjevački bogoslovi. Međutim, partizani su 1945. godine osvojili Čitluk, pa se bogoslovi s profesorima i odgojiteljima povlače iz Čitluka. Komunističke vlasti oduzimaju najveći dio rezidencije i tu smještaju osnovnu školu. Godine 1964. Franjevci se potpuno povlače iz rezidencije i sele u novu župnu kuću. Čitava se ova rezidencija pretvara u školu, a na bivšem franjevačkom zemljištu sagrađena je i potpuno nova zgrada osnovne škole. Tepčići, crkvina. Ostaci rimskog naselja, srednjovjekovna crkva i nekropola. Uz katoličko groblje na ostacima prvobitnog rimskog naselja u srednjem vijeku sagrađena crkva. To je jednobrodna građevina manjih dimenzija s polukružnom apsidom, na čijim je ruševinama vršeno intenzivno ukopavanje. Na lokalitetu je smještena i nekropola sa 39 stećaka u obliku ploča, sanduka i sjemenjaka. Kosmaj. Arheološko nalazište Kosmaj nalazi se u sjeveroistočnom dijelu Gornjeg Brotnja, koje uzdužno presjeca administrativna granica između naselja Biletići i Tepčići u općini Čitluk. Rimska utvrda na Kosmaju podignuta je na ruševinama predpovijesnog gradinskog lokaliteta na strmoj hridi koja kao klin zadire prema obali rijeke Neretve. Prve podatke o ovom lokalitetu objavljuje pionir bosansko-hercegovačke arheologije Radimski 1891. godine. Kasnije se opisuje kao brončano-dobni gradinski lokalitet na kojem je podignuta kasno-antička utvrda. Na uskom platou strme hridi vidljivi su bedemi i urušeni objekti veće rimske utvrde. Na južnim i sjevernim obroncima Kosmaja nalaze se razasuti brojni ulomci rimskog crijepa kojima su u antičko vrijeme bila pokrivena krovišta objekata unutar utvrde. Među površinskim nalazima zastupljeni su i brojni ulomci antičkog i željeznodobnog keramičkog posuđa te željezne troske. Povoljna visinska razlika u odnosu na kanjon Neretve omogućavala je izvrsnu vizualnu komunikaciju s ostalim strateškim kotama u okolini kao i izvrstan nadzor nad Tepačkim poljem i Žitomislićima gdje se u antičkom razdoblju nalazilo značajnije naselje. Vojna posada u utvrdi na Kosmaju nadzirala je stratešku komunikaciju iz smjera Bišća polja kroz kanjon Neretve prema jugu i put iz Tepačkog polja prema Brotnju.
utvrda na Kosmaju s malom gradinom kod Čapljine spada među najznačajnije objekte rimskog razdoblja u donjem poriječju Neretve. Jakerovac Vionica, srednjovjekovna nekropola. Sačuvano je 25 stećaka u obliku ploča, sanduka i sarkofaga. Na stecima se od ukrasa pojavljuju rozete, polumjesec i trolistovi. Ovakva ornamentika je opća u Hercegovini sve do 19. stoljeća pa i dalje. Potječu iz kasnog srednjeg vijeka. Crkva u Gradnićima. Župa Svetog Blaža smjestila se u sjeveroistočnom dijelu Broćanske visoravni, općina Čitluk. Ova je župa matica svih drugih župa u Brotnju, dakle najstarija župa u Brotnju. Župa Brotnju, Broćno, spominje se u sačuvanim vrelima iz 1599. godine. Od 1864. godine župa se više ne naziva Brotnju nego Gradnići, prema svome sjedištu. Selo Gradnići je ime dobilo vjerovatno po nekom starom gradu, Gradini ili po imenu feudalca Gradinje. Staroslavenski prisvojni pridjev Gradnić označava riječ Knežev, to jest Knežev grad. Župna kuća pločara, sagrađena 1825. godine, postojala je u tom obliku gotovo 150 godina. Godine 1959. konačno je crijep zamijenio pločasti krov. Temeljito je kuća preuređena 1961. 62. godine, a onda počevši od 1972. i drugi dio kuće. 2005. godine započeta je obnova župne kuće prema konzervatorskim smjernicama. U podrumu župne kuće nalazi se crkvica koja potječe iz 18. stoljeća. Škola koja se nalazila ispod stare crkve bila je prva i jedina franjevačka osnovna škola za vrijeme turske vladavine na području Brotnja, a otvorena je 1867. godine. Pod vodstvom franjevaca škola je djelovala do 1879. godine, kada ju je preuzela državna Austro-Ugarska uprava. I nakon preuzimanja škole od strane Austro-Ugarske uprave, u školi u Gradnićima su zbog nedostatka svjetovnih učitelja i dalje predavali franjevci, sve do 1881. godine. Nova osnovna škola u Gradnićima sagrađena je 1884. godine, nedaleko od stare. Stara škola obnovljena je 2006. godine i pretvorena u etnomuzej. Ispod najstarije Broćanske crkve i škole nalazi se i najstariji vinski podrum u Brotnju. 1855. godine sagradio ga je fra Petar Bakula, zajedno sa crkvom i školom. Podrum je sagrađen potpuno pod zemljom, a u njegovoj sredini se i danas nalazi izvorni drevni stup koji drži krovnu konstrukciju iznad njega. Svake se godine ovdje od 2004. godine održava manifestacija Dani fra Didaka Buntića. Manifestacija je postala tradicionalni i kulturni događaj u cijelosti posvećen liku i djelu istaknutog franjevca fra Didaka Buntića, rođenog 9. listopada 1871. godine na Pauči. Bakri i Sutivan, Donja Blatnica. Tu se nalaze ostaci rimskih zgrada i srednjovjekovnih nekropola. U blizini katoličkog groblja uz ostatke temelja rimskih zgrada sačuvano je 39 stećaka u obliku ploča, sanduka, sarkofaga. Na njima se nalaze ukrasi, tordirana traka, bordura, vitica, simbolični znaci. Potječu iz rimskog doba i kasnog srednjeg vijeka. U blizini južnije nalaze i se vrelo Sutivan gdje je pronađena statueta trubača, obučenog u tuniku, rimsko doba. Prema predaji, baš je tu, u ovom vinorodnom hercegovačkom kraju, 3 dana boravio kralj Tvrtko I. Kotromanić na njegovom prvom službenom putovanju u Dubrovnik. Jedan poznati broćanski književnik napisao u svom dijelu kako je kralj Tvrtko u Brotnju nazdravio svom dijaku Dražeslavu. Evo, popij ovaj pehar vina, u dobru volju, moj Dražeslave. Ovakvog vina nikada nisi pio, ove ljepote nema nigdje na svijetu. Pij i uživaj.
Kasnije je Dijak Dražeslav te riječi svoga gospodara, tvrtka prvog Kotromanića, zapisao i u jednoj službenoj povelji, izdanoj vojvodi tvrtku Hrvatiniću. Ovo je prvi pisani spomen i pohvala za odlična i vrhunska broćanska vina, žilavku i blatinu. Poznato je da se vinova loza uzgajala u ovim krajevima još od doba Ilira i Rimljana, kao i pred osmansko doba. Thank you.